Nastavlja se uređenje središta Lepoglave. U tijeku je tako izgradnja nogostupa u ulici Hrvatskih Pavlina, zbog čega je uvedena privremena regulacija prometa. Planova za uređenje centra grada je mnogo, no njihovu realizaciju otežava državna imovina koja se ne održava. Nakon uređenja ulice Matije Gupca u samom središtu Lepoglave, gradi se nogostup u ulici Hrvatskih Pavlina. Budući da se radovi izvode u samu prometnicu, zbog otežanog prometovanja uvedena je privremena regulacija prometa te se odvija izmjenično jednim prometnim trakom. Vrijednost radova je 415 tisuća kuna. U toj fazi je dužine oko 450 metara, a za evo, mjesec dana, ako nam uvjeti dozvole, malo je bilo snijega pa su radovi stali, za mjesec dana će biti završena ova dionica i na drugoj strani ulice Hrvatskih Pavlina ćemo riješiti prije svega cestovnu odvodnju, kanalizaciju i nogostup, jer tu imamo najstariju odvodnju, a to još kao što ću reći za vrijeme Josipa II. Je izgrađeno to i sada ćemo mi to urediti. Sada nam je jako drago kad je došao na red i centar. Lani smo završavali Goricu, klizišta, a sada je na red došao centar. Najprije lijeva strana Hrvatskih Pavlina, zatim ćemo preći na drugu stranu, a tu je malo veći posao, tu se bude i tržnica, zatim dijelovi oko gradske uprave, onda dolje gdje je Konzum, tako da bi za jednu, dvije godine, ja mislim da bi grad kao centar grada imao svoju vizuru i da bi se kad dolaze turisti i dolaze posjetitelji mogli neće mu lijepo me vidjeti. Kako je i naglasila predsjednica mjesnog odbora, središte Lepoglave tako polako dobiva novu vizuru, a planova za uređenje je mnogo. Brojni projekti su spremni i čekaju početak realizacije. Za tržnicu se čeka građevinska dozvola i da se riješi pitanje zemljišta koje je u vlasništvu države ili da se gradu ustupi pravo građenja na ovoj čestici. Uređenje centra Lepoglave dalje slijedi sa uređenjem našeg glavnog gradskog parka i to na način da ćemo ga još urediti staze i to završno uređivanje sa tlakavcima i tamo ćemo obnoviti jednu staru fontanicu koja je bila prije 70. godina prošlog stoljeća. Tako da ćemo to staviti u ono stanje kao što je bilo prije. Nastavljamo s uređenje centra Lepoglave na prostoru između bivše tvornice Lepe i Svetog Ivana na način da smo već napravili idejni projekt. Znamo kako želimo izgledati taj centar, imat će mali trgić, to će biti kompleks za stambeno-poslovnu djelatnost i to će biti budući centar Lepoglave. Upravo najveći problem u uređenju središta grada predstavljaju zgrade i zelene površine u državnom vlasništvu. Pogotovo ovo oko kaznionice i tamo iznad prema Svetom Ivanu, tamo jednostavno je jako sve zaraslo, čišćenje, sve da nije grada, ja ne znam kako bi to izgledalo, stvarno po nekim pravilima, to grad ne bi trebao niti čistiti, ali budući da grad voli da je njegov grad uredan, kao i mi stanovnici ovoga grada, grad to jednostavno uređuje kako treba, međutim još jedan dio tu oko kaznionice, njihov parking je stvarno vapi za uređenjem i za asfaltiranjem da ne bi se parkirali više pod zelenoj površini. Već deseta godina neizvjesno je i pitanje zgrada koje su u državnom vlasništvu i nisu bile održavane, a koje su dodatno stradale u potresu 29. prosinca prošle godine, zbog čega je i u Lepoglavi proglašena prirodna nepogoda.